Zahvaljujem. Obzirom na primjedbu koju sam dobio od strane vijećnika da je preuranjena stanka, mi ćemo nastaviti. Imamo još samo 4 trgovačkih društava da čujemo do kraja i onda ću odrediti stanku malo dužu. Evo ga, evo imamo kompromis odmah. Znači, na redu je Pula Sport, pa molim direktora Glušca da nam se obrati. Dobro večer svima, bonasera tuti, poštovani predsjedniče, poštovana zamjenice gradonačelnika. Pula Sport d.o. je tvrtka u 100% vlasništvu grada Pule koja se bavi investicijskim održavanjem i gradnjom sportskih objekata. Protekle godine je započeta najveća isključiva gradska investicija, a to je gradnja kompleksa javnih bazena u Puli. Međutim, o tome ću malo kasnije. Pula Sport je vlasnik sljedećih objekata: Doma sportova Mate Parlov, Sportskog centra Mirna, odnosno Patinađo, Doma braće Ribar, Gradskog stadiona Aldo Drzina, Nogometnog igrališta u Štinjanu, Nogometnog igrališta u Velom Vrhu. Od 1. ožujka ove godine je dobila na upotrebu i na korištenje Boćarski dom, koji je prije bio na korištenje Uljanik Standardu, a od 1. lipnja ove godine i najstarije tenisko igralište u gradu Puli, popularnu Peticu. Znači, osim navedenih objekata, kao što sam spomenuo, u srpnju 2017. godine Pula Sport je započeo s izgradnjom kompleksa gradskih bazena na Verudi. U objektima Pula Sporta 2017. godine najviše sati korištenja sportskih objekata realizirale su članice sportske zajednice grada Pule u iznosu od 12.782 sata. Osim članica Saveza sportova grada Pule, Pula Sport daje u zakup sportsku infrastrukturu i drugim korisnicima i to je u 2017. godini iznosilo 4.326 sati. Od 1. siječnja 2017. godine Pula Sport je preuzela i komunalnu uslugu, znači to je prva komunalna usluga u Pula Sportu, a to je održavanje gradskih sportskih igrališta, kojih ima 28. U međuvremenu je i novo dva odbojkaška igrališta na hidroblazi, znači 30 na 15 lokacija. Bitno je tu napomenuti da, iako je taj povećanim obimom poslova, zbog toga nije zaposlena ni jedna nova osoba u tvrtci. I također 2016. na 2017. kao i 2017. na 2018. godinu Pula Sport je bio isključivi organizator klizališta 2016. i 2017. na Karolini, 2017. na 18. na trgu kralja Tomislava. Što se tiče financijskih podataka, bilanca, znači dugotrajna imovina je povećana sa 162 milijuna i 932 tisuće 467 kuna u 2016. na 174 milijuna 572 tisuće 429 tisuća kuna u 2017. godini. Od toga je materijalna imovina povećana sa 162 milijuna 909 tisuća 386 kuna na 174 milijuna 557 tisuća 772 kune. Kratkotrajna imovina sa 3 milijuna 552 tisuća 867 kuna na 4 milijuna 603 tisuće 155 kuna. Potraživanja
potraživanja su smanjena sa 2.574.883 kune na 1.894.493 kune u 2017. godinu. Potraživanja od kupaca, i to je zapravo prilično bitna brojka, znači na 31. prosinca 2016. godine potraživanja prema krajnjim korisnicima od strane Pula Sporta iznosila su 852.378 kuna, a na 31. prosinac 2017. godine, pardon, 328.211 kuna, znači smanjili smo za više od pola miliona kuna potraživanja. Također došlo je do povećanja novca u blagajni, što je velikim dijelom rezultat i dokapitalizacije u prosincu 2017. godine. Također ono što je bitno napomenuti, došlo je do značajnog povećanja temeljnog kapitala, znači sa 20.000 kuna koji je bio u 2016. s kojim je osnovana tvrtka, on se povećao na 8.400.000 kuna, znači osnovni razlog je zemljište na kojem se izgrađuje bazen i plus dokapitalizacija dokapitalizacija same tvrtke od strane grada Pule. Ono što još treba napomenuti je i da su obaveze prema dobavljačima povećene sa 605.000 kuna na 1.870.000, ali razlog je zbog toga jer je to kratkotrajna situacija prema holdingu od 1.284.000 kuna. Znači Kolektor Holding je izvođač kompleksa javnih gradskih bazena. Ono što ćete možda vidjeti iz izvještaja koje ste dobili, a to su znači smanjenje prihoda i smanjenje rashoda. Jedno i drugo uvjetovano je time što je u siječnju mjesecu 2017. godine završilo javno-privatno partnerstvo koje traje od 2004. godine od trenutka izgradnje rekonstrukcije zapravo dvorane sportova Mate Parlov i ono je smanjeno za 5 miliona, znači to je ta razlika oko između 5 miliona i 600 tisuća kuna. Društvo je poslovalo, znači društvo je računovodstveno u gubitku 2.180.143 kune, međutim ono što zapravo svaki put kad izađem na ovu govornicu ponavljam je to da je razlog tome amortizacija koja je iznosila prošle godine 3.314.185 kuna. Znači dolaskom na mjesto direktora ja sam smanjio stope amortizacije i sad završetkom bazena, nakon što upišemo bazen u vlasništvo, nakon što nam prođe tehnički pregled, nakon što ga dobijemo u vlasništvo, nadalje ćemo smanjivati stope amortizacije kako se ne bi povećavali gubici. Naravno što se tiče cash flowa sve u redu, što zapravo imate u izvještaju koji je u stanju na blagajni. Evo, za sva ostala pitanja sam ovdje. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Na redu je tržnica, pa pozivam direktora Renata Prenca da nam se obrati. Dobro večer svima, buonasera tutti. Ja ću se samo kratko osvrnuti na financijske pokazatelje, pošto ste dobili izvještaje, naravno za sva pitanja sam spreman odgovoriti. Dakle, tržnica je prošle godine završila sa dobiti prije oporezivanja 20.844 kune. Prihodi su nam bili neznatno manji u odnosu na prethodnu godinu. Jedan od razloga je što smo 6 mjeseci na Verudi radili u smanjenom obimu radi rekonstrukcije tržnice. Bili smo smješteni na parkiralište koje se nalazi iznad tržnice. I također, naravno, ono drugo što nam je konkurencija, to je povećanje broja shopping centara u gradu. I naravno, imaju povoljnije cijene, o kvaliteti ne bih pričao.
Prošla godina je bila značajna i po investicijama za tržnicu. Kupili smo nove štandove za prodaju cvijeća na centralnoj tržnici i također radili smo rekonstrukciju tržnice na Verudi u suradnji sa gradom Pulom. Kupili smo 11 novih kioska i sad imamo jednu cjelinu zajedno s trgom koja je reprezentativna, mislim, za cijeli grad. I to bi bilo vezano za financije sve. E sada, zašto smo druga najposjećenija lokacija u gradu poslije arene? Imali smo 50 različitih manifestacija prošle godine na našoj tržnici, što u gradu, što na Verudi. Predstavili smo 20 gostiju koji dolaze izvan Pule i Istre, koji također uz izlaganje hrane i pića rade i manje kulturne programe i to naravno odmah bude interesantno i za goste i za naše građane i sugrađane koji tamo dolaze rado. Najavili smo suradnju sa više od 90 izlagača, proizvođača, distributera autohtonih proizvoda, a svake godine broj zainteresiranih proizvođača je sve veći. Tako da sad već imamo problema, svi bi najrađe došli subotom i uglavnom svaka naša subota je sad već i zauzeta. Imali smo različite manifestacije. Jedna od manifestacija je bila u suradnji sa gradom Pulom, turističkom zajednicom, Pulom cehom ugostitelja, obrtničke komore, Pula Film Festivalom. Mjesec dana su imali kućice na tržnici gdje su bili prisutni lokalni restorani i proizvođači vina, maslinovog ulja, mliječnih proizvoda. Da, rekao sam da je trebalo mjesec dana. Također organizirali smo one manifestacije koje su već stare. U Cvirkenfest, Uskršnja Fritaja, Prosinac na Markatu, Izložba gljiva i tako dalje. Tijekom svibnja održali smo uručivanje certifikata Proizvod hrvatskog seljaka. To je akcija koju je organizirala Udruga hrvatskih tržnica u suradnji sa savjetodavnom službom, poljoprivrednom službom, gdje djelatnici tržnice i djelatnici poljoprivredne savjetodavne službe obilaze OPG-eve u našoj okolini koji su zainteresirani da dobiju certifikat. Tim certifikatom garantiramo da je povrće i voće koje se prodaje kod njih proizvedeno i uzgojeno upravo na njihovim njivama. Moraju dostaviti i dokumentaciju i mi odemo na lice mjesta da to vidimo, da ustanovimo da li je to tako. Također, manja delegacija proizvođača, odnosno prodavača s pulskih tržnica, bili su u Zagrebu obilježiti Dan hrvatskih tržnica, koji je održan na 30. rujna prošle godine. To je isto manifestacija koja se svake godine ponavlja. Dakle, tržnica je postala promotor izvornih i posebnih proizvoda, te radi na promociji svih najmoprimaca, proizvođača i uslužnih djelatnosti u sklopu cjelokupne ponude pulske tržnice. U sklopu educiranja i informiranja široke javnosti u svibnju smo u suradnji sa Pula Prometom organizirali za građane posjet OPG-ima koji se nalazi ovdje oko Pule, tako da ljudi stvarno vide da to, ti proizvodi, odnosno to voće i povrće se ne kupuje po supermarketima pa onda preprodaje na našoj tržnici, nego da stvarno imamo OPG-ove koji se nalaze, ajmo reći, zračne linije 5 km od same tržnice. Tijekom 2017. započeli smo suradnju sa gradskim vrtićima Pula, dječji vrtić Mali Svijet, Rintintin, dnevni centar za rehabilitaciju Veruda, gdje smo predstavili javnosti poseban vid atraktivne promocije edukacije o važnosti zdravog načina prehrane kod najmlađih. Udruga hrvatskih tržnica je također osmislila akciju Vrtići i škole na tržnicama, gdje smo mi kao tržnica kupili slikovnice koja se zove Šetnja tržnicom, autorice Marije Martinko, i tržnica je podijelila svoj predškolskoj djeci u gradu, znači što društvenim, tako i privatnim vrtićima, tu slikovnicu. Također organizirali smo obilazak za vrtiće 24. studenog OPK Zohil, gdje su djeca na licu mjesta mogla vidjeti gdje se uzgajaju paprike, blitva i mrkve, to su i brali na licu mjesta. A 27. studenog s drugom grupom obišli smo OPG Peršić, to je proizvođač mlijeka i mliječnih proizvoda, gdje su djeca vidjela da krave nisu ljubičaste. Evo, i za 2017. godinu još je značajno da smo se zajedno sa 7 partnera kandidirali za EU projekt KQ+.
Znači, sredstva prošli smo na projektu, projekt je započeo ove godine u siječnju, nadamo se da će kuhinja, edukativna kuhinja biti spremna do kraja ove godine. Sufinanciranje 85%, nisu to neka velika sredstva, znači nekih 80 tisuća eura je u pitanju. Ostali partneri, znači svi partneri skupa rade na promociji domaćih proizvoda i implementacija autohtone, znači proizvoda koji će biti onda implementirano u neka jela i to će se u nekim restoranima i prodavati, odnosno promovirati lokalna kuhinja. Ono što je bitno istaknuti je cilj zbog kojeg se organizira navedene aktivnosti. One se provode kako bi na tržnici privukli što više potrošača, zakupaca, izlagača programa, te potvrdili lokaciju pojam tržnice kao vrlo važno gospodarsko mjesto, mjesto susreta ponude i potražnje, razmjene informacije, mjesto koje je itekako bilo važno u svim razdobljima našeg grada. Napominjem, ove godine slavimo 115 godina naše zgrade. Naglasak stavljam na promociju autohtonih proizvoda, promociju domaće proizvedene hrane, dostupnu u našoj neposrednoj blizini, koja je upravo svježe ubrana i dolazi na naše stolove. Juče na njivi, danas u vašem tanjuru. Kupnjom na pulskoj tržnici podržavate lokalne proizvođače, a time brojne porodice koje generacijski njeguju proizvodnju voća, povrća, te ostalih namirnica, mlijeko, mliječni proizvodi, suhomesnati proizvodi lokalnih proizvođača. Vrijedne ruke donose svježe namirnice na naše stolove i zato kupujte na pulskoj tržnici. Hvala. Zahvaljujem. Prelazimo na vodovod, pa molim direktora Dejana Starčića da nam se obrati. Dobar večer svima. Evo, u prošloj godini vezano za status, djelatnost i vlasništvo nije bilo promjena. Dakle, više od 150 godina smo na istoj poziciji. Fizički, 2017. su obilježile velike investicije od 25 milijuna kuna, od toga 10,7 milijuna kuna bespovratnih sredstava, uglavnom iz Hrvatskih voda. Pozitivan financijski rezultat i povećana isporuka vode za 3,6% u odnosu na 2016. godinu. Ovog puta su vremenske prilike bile na našoj strani, dakle povećana isporuka vode je samo rezultat povoljnih vremenskih prilika i očito malo povećane gospodarske aktivnosti vezan za turizam i možda još neke druge grane. Od 25 milijuna kuna, rekao sam 10 milijuna kuna, smo dobili bespovratna sredstva, 6,9 milijuna kuna smo uložili vlastitih sredstava i 7,3 milijuna kuna je potrošena naknada za razvoj koja je prikupljena na cijelom području, našem uslužnom području. Ukupni prihodi su iznosili 69,8 milijuna kuna i veći su za 2,4% u odnosu na 2016. godinu. Ukupni rashodi iznose 69,7 milijuna kuna i veći su za 2,6% u odnosu na 2016. godinu. Ukupna neto dobit je na kraju iznosila 33.558 kuna. Nešto veća distribucija vode nam je omogućila da napravimo nekakve zahvate u bilanci, pa smo temeljem inputa i komercijalne revizije izvršili revalorizaciju zemljišta. Temeljem procjene smo umanjili za 12,4 milijuna kuna na teret revalorizacijskih rezervi. Bilo je vrijeme za usklađivanje dionica Uljanika. Dakle, vodovod Pula je u dve faze sudjelovao u sanaciji Uljanika. U jednoj fazi smo dobili postotak vlasništva u Luci Pula, a u drugoj sanaciji 12.000 dionica Uljanika, nominalne vrijednosti 300 tisuća kuna, koje su se 1995. vodile u knjigama po vrijednosti od 2,3 milijuna kuna i sad smo ih revalorizirali na tržišnu vrijednost od 97.920 kuna.
To je bilo nužno napraviti jer dionice više nemaju tu vrijednost s obzirom na situaciju u brodogradilištu. Nije realno očekivati da će se one brzo vratiti na one vrijednosti koje su bile, kako su bile zavedene. Od važnih ulaganja je nastav rekonstrukcije magistralnog cjevovoda Lutrija Mrčana. Dakle, sad smo već došli blizu Mrčane, s time se stabilizirala vodoopskrba na cijelom sjeverno našem području Barbanštine i Mrčane. Velika investicija je bio Trg kralja Tomislava od 1 000 000 kuna. Rekonstruiran je dio magistralnog cjevovoda koji vodi vodu iz vodospreme Montešer po vodospremu Vidikovac u dužini od 300 metara, ali to je skoro 600 000 kuna. Dakle, to je ovaj potez od zaobilaznice prema novim zgradama koji se grade. To je bilo nužno napraviti jer tamo bio jedan dio azbestnog cjevovoda, a bio je ugrožen zbog prolaska kamiona, bagera, gradilišta i nismo više dozvolili da se riskira puknuće tako velikog cjevovoda i ugrozi vodoopskrba. Nastavili smo vodoistražne radove na području općine Mrčana i Ližnjan. Nemamo još finalne rezultate, ali postoje nekakve količine koje bi mogle biti iskoristive. Nadamo se da će se to i potvrditi kako bi mogli nove količine unijeti u sustav. Pogotovo to je dobro što je to voda koja je podzemna i ne treba veliki tretman za puštanje u distribuciju. Bilo je daljnjih investicija u ostalim općinama, tako smo općina Ližnjan rekonstruirali neke cjevovode. U Bričancima, vodospremu, dakle, detaljnije je sve opisano u izvještaju. Ono na čemu radimo su EU projekti zajedno sa Pregrandom. Dakle, Pregrand je nosioc, ali mi sudjelujemo u projektu Pula Sjever i Pula Centar, te u projektu, EU projektu općine Medulin. Lani smo kandidirali na ruralne fondove rekonstrukciju vodovodne mreže u naselju Valtura. Ove godine pripremamo 3 projekta za ruralni fond na području Mrčane, Barbana i Medulina. Nadamo se da će to pozitivno, kao što je bio ovaj u Valturi. Dakle, radimo na puno projekata i pripremi za daljnje investicije. Svakako, jedan od daljnjih iskoraka je informatizacija, kako bi mogli još učinkovitije upravljati sustavom, izrada matematičkog modela cijelog uslužnog područja, da možemo preciznije reagirati na sve anomalije i preciznije upravljati sustavom. I ono o čemu ćemo morati razmišljati u budućnosti je definitivno neka nova lokacija, jer poslujemo na lokaciji koja nam je vrlo, dakle, nemamo prostora za skladište, imamo tamo i kamione i bagere, dakle, samo upravni dio možda i može funkcionirati tamo, ali operativno nam je jako teško jer imamo skladište na više mjesta. I na kraju ono što svi vole pitati, gubitak je bio 17,3%, dakle, pali smo ispod 20%, trebat će puno truda i ulaganja da se to održi, jer sad smo digli ljestvicu jako visoko, a neće biti jednostavno svake godine imati tako dobar gubitak. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem. Evo nas. Nogometni klub Istra 1961. Pa molim izvršnog direktora Darka Podnara da nam se obrati. Dobro večer svima. Kao što znate, NK Istra je u većinskom vlasništvu od nedavno španjolske grupacije Baskonia Alaves. Grad Pula je ostao manjinski vlasnik. Što se tiče same 2017. godine, ista je bila vrlo komplicirana, budući da je prijašnji većinski vlasnik odlučio prestati financirati NK Istru i potpuno se povukao iz operativnog poslovanja. U 2017. ostvareni su prihodi u iznosu od otprilike 10 miliona 770 tisuća kuna, što je otprilike na razini od prethodnih godina.
Rashodi su bili nešto više od 21 milijun, što je trend koji je bio zastupljen zadnjih nekoliko godina. Trenutno je situacija takva da je novi većinski vlasnik preuzeo sva ta dugovanja i trenutno vrši sanaciju i otplatu svih ranije akumuliranih gubitaka i vrši povećanje temeljnog kapitala kako bi društvo ponovo postalo likvidno. Po planovima samog većinskog vlasnika, kako ih je predstavio, do 30.8. bi svi gubici trebali biti sanirani, te bi društvo trebalo nastaviti normalnim načinom poslovanja, što uključuje redovitu isplatu plaća i redovito plaćanje dugova kako prema povezanim društvima, tako i prema dobavljačima i radnicima. To je više manje sve, budući da je klub uspio ostati u prvoj lizi, što je nekakav preduvjet da bi mogao dalje normalno nastaviti funkcionirati i koristiti nekretnine koje su u vlasništvu grada Pula i Pula Sporta, te se nadam da će 2018. biti pozitivan rezultat u samoposlovanju nakon dugo niz godina. Hvala. Zahvaljujem. Znači, okončali smo uvodno obrazloženje. Imat ćemo sada pauzu u trajanju od 20 minuta. Sastat ćemo se ovdje u 10 do 9. Molim vas da budete precizni.